skinut ćemo preko milijardu sa PDV-om, obukom, bit će milijardu i 400 miliona eura. Dakle, to nam strahovito definira obrambeni budžet. Koji je mali i nikad. Protu oklop, nula. Protuzračna obrana, nula. Ovo govorim javno jer to se zna. Nula. Mi to nemamo. Ali imamo 12 aviona s kravatama. Jer je ono debela devojka ili debeli dečak ušao u tvornicu slatkiša i gurnuo ruku u tegu sa pekmezom i to mu se jako dopalo. Šta nama koristi tih 12? Sa vrlo malo opreme i vrlo malo rakete. Vidite koliko avioni traju, ako nisu najbolji. Traju, topli su koliko, kakav je burek to, kratko. Nije li nam trebalo umjesto toga 100 bespilotnih letilica? 100 proturaketnih, protuzračnih sustava, kao što to ovaj je doktorirao u Osijeku za 500 maraka zove kratkoročni i dugoročni raketni sustav. Mislim, to je fascinantno. Najbolje, imenom konja se postavlja. Strašno. Ili nam bolje došlo recimo 100 bespilotnih letilica? A zašto je odlučeno ovako? To je odlučio HDZ. Ne. Dakle, doktrina, strategija koja je u vojsci, u glavnom stožeru, raus, potpuno van, ulaze ono momci iz tvornice slatkiša koji gledaju što je slađe, što je njima ljepše, što on kemu se bolje vidu. Gdje je francuska pomoć oko Bosne i Hercegovine? Koliko treba platiti? 10 milijardi eura, milijarda i pol nije dovoljno. Kupili smo nešto što nam ne treba. Za rat to je beskorisno. Za pokazivanje je dobro. Vidjeli ste kako Mađarima služiti. Mađarska je ipak država uređena. Kako to je? Mađari, tih njihovih 10-12 presretača nisu vidjeli one leteći bojler kada je letio 40 minuta iznad Mađarske i pao u Zagreb. Ne zato što su Mađari ljeni ili glupi, nego zato što u stvari to što su kupili ne služi ničem. Ne služi ničem. Ako vas napadnu Rusi, ne služi ničem. Rusi duše u ovoj situaciji, nas neće, neće ni Mađari. Dakle, kako se donose odluke o milijardama za borbene sustave koje će nam biti tu i bit će trošak sljedećih 30 godina? HDZ. Jedan čovjek, Udbašenković, jedan čovjek je donio odluku. I zato sam se ja, sa stvarno moram ići u neprijateljske krajeve, dakle, izvukao iz toga da me sutra netko ne bi optužio. Nisam mogao to zamijeniti. Odluku čovjek donijeti ono, uži odbor HDZ-a, klika. Da ne snosim odgovornost, da ono moja, mislim, da krv ne padne na mene, tako će da figure to reći. Jer ne mogu, dakle, zato nisam htio biti unutra, jer znamo da tome odlučuje politika, ne vojska. Dakle, politika je Hrvatska kupila 12 Rafala. To će, znate kako to lijepo izgleda? Bolje od Bojtona, bolje od Fendi. Uspore, prekrasno. Ne mreš sa Bojtonom, ono, u šufu. Mislim,